I tako nam je naša Josipa Rimac završila u Reštu. Velika zvijezda ADZ-a, začudno neomiljena u javnosti, u medijima, stalno je bila ono meta nekakvih napada, pa ju niko neće žaliti. Iako, iskreno govoreći, ono što je ukrala, ukrala je 2-3 stana u Kninu, daleko manje vrijede od njihovih vila s bazenima, jel te? Onih koji su je doveli u taj Rešta, doveli su je ADZ-ici. Dakle, vi znate priču. Riječ o investiciji poslije Pelješkog mosta najvećoj u Hrvatskoj, dakle vjetroelektrane u okolici Knina. Danas poduzeće koje je radilo te vjetroelektrane tvrdi da su ih ucjenjivali, da je to bilo nesnosno. Iskreno govoreći, ja znam neke poduzetnike koji su odustali od svojih projekata jer su rekli da takvih mafijaša, kokošara od razine države, gradova, općina, županija, pa do najobičnijeg kokošarskog ono prodavača ovih kokica na ulici, da nisu mogli izdržati jer ih je svako reketario. Je li ona tada intervenirala u korist svoje regije, jer iskreno govoreći u Kninu, Pađanima i nema ništa osim tih vjetroelektrana, a zašto ne bi bilo? Pa to je industrija, to nije nikakve usluge i birtije. Je li zato primila mito? E, o tome treba razgovarati policija i sud. Zašto je ADZ nju tako elegantno maknuo? Zato što očito nije Plenkovićeva igračica. Ajmo dalje postaviti pitanje. Govori se da je to poduzeće imalo bliske veze sa pokojnim bratom Zorana Milanovića. Dakle, u cijeloj toj priči gospođa Josipa Rimac je sporedna. To je očito igra protiv Zoke Milanovića. Tko je 2015. se bunio najviše protiv Zoke Milanovića? Mirela Holi, koja je u Saboru postavila pitanje zašto se podilazi toj tvrtki. Je li se podilazilo ili ne? O tom potom neka i to sud dokaže. Ali je činjenica da dakle su se uredno Mirelica Holi i njezin dobar prijatelj Bero, zvani predsjednik SDP-a, i Plenkiša, mali crveni barunčić, predsjednik HDZ-a, riješili. Ja ću postaviti još jedno pitanje. Dakle, ona je navodno dobila, dakle, govorimo o gospođi Rimac, 45.000 eura mita. A pročitao sam u medijima da će gospođa Žalac biti na listama ADZ-a, jer ona je igračica Plenkišina. A njoj je leptirić Šarenčić sletio u dvorište, zove se džip Mercedes koji vrijedi minimum 50.000 eura. Nije znala objasniti odakle taj džipić koji je vozio njezin muž. Pa kaže da su to njezini roditelji kupili, jadni umirovljenici poludjeli, pa im treba džip od 60.000 eura. E vidite, dakle ova za 45.000 eura robija, a ova za 65.000 eura je na listi i bit će opet saborska zastupnica i ministrica. Pa jebem u mater i poštenju hrvatskom.